Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj saznaćete u narednim minutama. Sadašnji politički položaj Hrvata u Mađarskoj uz ostalo u okviru i brojevi popisa stanovništva iz 2011. godine. Politički predstavnici Hrvata u svojim izjavama nerijetko izjavljuju kako sve ovisi o brojkama. Da o brojkama, bodovima i statistici te ažuriranju, dobroj administraciji i zapisniku može ovisiti dosta toga, ne dvojim. Svjedoci smo istoga. Svejedno, popis stanovništva je važna stvar, a pogotovo za pripadnike manjinskih zajednica ili kako se oni nazivaju narodnosti u Mađarskoj, je također pokazatelj brojnih stvarnih i statističkih stanja, za kojima se može u svakom trenutku posegnuti i na koje se može pozivati. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Stoljetni zgubitak nastoji tjednog komentara iz pera Timea Horvat. Nakon sjednica u Budimpešti i Baji te razdoblja izvanrednog stanja, sukladno pravilniku o radu Hrvatske državne samouprave 19. rujna u prostoriji Prisičke zbirke sakralne umjetnosti Hrvata u Mađarskoj održana je treća ovogodišnja skupština Hrvatske državne samouprave, više na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj. U Bačinu je održano hrvatsko proštenje, proslavljena Mala Gospa hrvatskom misom i druženjem. Veze između grada Mohača i naselja Sveti Filip i Jakov u općini Sveti Filip i Jakov na 20 km od Zadra su više nego prijateljske, a njegovanju toga prijateljstva zasigurno uveliko doprinosi Hrvatska zajednica grada Mohača putem udruge Čitaonica Mohačkih šokaca i Hrvatske samouprave Mohača na čelu s Đurom Jakšićem. Tako je on u društvu predsjednika Čitaonice Mohačkih šokaca Stipe Bubrega boravio u Svetom Filipi Jakovu na svečanoj sjednici vijeća povodom Dana općine i blagdana Svetog Roka. U prevoditeljskom kampu Laslo Nemet i ove godine održana je hrvatsko-mađarska radionica. Tako se nastavlja priča o ljetnoj školi mladih prevoditelja, koja se već šestu godinu zaredom održava u Loki Teleku, naselju na nekih 20 km od grada Kečkemeta. Potpisan je sporazum o suradnji između Croatike i Hrvatske samouprave Baranjske županije. Vitrina s odličji osnivača Prističke birke sakralne umjetnosti otvorena je. Čestitanje i rođendan Štefanu Dumoviću. Zemaljsko društvo Mađarsko-Hrvatsko prijateljstvo održalo je skupštinu na kojoj je izabran novi predsjednik Tomaš Fodor. Gorice, to je vinogradi većine mlinaračkih obitelji, nalaze se u Šandurici u blizini Pustare i Mlinaraca. No, vinograd obitelji Horvat smješten je u Boni kod Kerestura, jer ih obiteljska tradicija vezuje uz vinograde koji su u zemljišne knjige zavedeni pod nazivom Nova Gora. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet Radija Croatica. Slijedite i našu video platformu TV Croatica. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi Hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj hrvatskoga glasnika.